Hrvatski branitelji umiru ranije od prosjeka ostalog stanovništva i oboljevaju češće i teže. Jučer je u 63. godini života, nakon kratke i teške bolesti, umro Predrag Fred Matić. Hrvatski branitelj koji je na svojem ratnom putu imao teže iskušenja nego mnogi od nas hrvatskih branitelja, jer je još pretrpio torture u srbijanskim logorima Sajčevo, Niš i Mitrovica, u kojima je veća mogućnost bila biti ubijen nego izaći živ. Upoznao sam ga u glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske. Predrag Matić bio je šef ureda općih poslova i kabineta načelnika glavnog stožera, a ja sam bio zamjenik načelnika personalne uprave. Bili smo na nekim zajedničkim sastancima, ali poslovi nam se nisu neposredno preklapali, pa nismo neposredno ni surađivali. Ali sjećam ga se iz tog vremena. Na sastancima je diskutirao i javljao se i onda, kada se to meni činilo, nije bilo potrebe za tim. Ali on je Vukovarac, a Vukovarci, svi koje poznajem, imali su drugačiji pristup, kao da su nosili breme svega što se u ratnom Vukovaru događalo i teških situacija koje su u najstrašnijem ratu preživjeli. Tako sam gledao na te njegove diskusije i komentare koji su mi se činili manje vojničkim i više općim u vojničkim stvarima. Po tome ga se sjećam iz toga vremena kad smo dijelili isti kat u glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske na Trgu kralja Petra Krešimira IV. To je bilo relativno kratko vrijeme jer sam ja otišao na dužnost vojnog izaslanika, ali tada sam ga zamijetio po toj njegovoj osobitosti da je uvijek želio dati i svoj štih sastancima bez obzira na ratne generale i autoritete za stolom. I onda, kad se nakon umirovljenja bacio u politiku i postao javna osoba, prepoznao sam upravo tu njegovu osobinu, da se uključuje i angažira, da nikada ne ostaje po strani, da uvijek ima svoje mišljenje i da to mišljenje iznosi, sviđalo se to kome ili ne. Bio je ministar branitelja u SDP-ovoj vladi u vremenu kad je najteže bilo voditi ministarstvo. Sjetimo se samo registra branitelja, zatim šatora branitelja u Savskoj. Svakojaki su izazovi bili pred njim, a on je bio postojan čak i kad je to išlo na njegovu štetu. Politiku je dobro ispekao kao zastupnik u 3 mandata Hrvatskoga sabora i kao zastupnik u Europskom parlamentu. Često se, kao građanin, nisam slagao s njegovim političkim idejama, ali uvijek sam cijenio njegovu dosljednost, izravnost i jednostavnost u komunikaciji. S njim si uvijek znao na čemu si. Biti hrvatski branitelj, pogotovo branitelj Vukovara, pa onda još i ratni zarobljenik, sasvim je dovoljno za jedan život. I za čast koju više sam osjećaš za to što si bio u Domovinskom ratu, negoli što od drugih tražiš da ti zbog toga ratnoga puta iskazuju čast. Tako je kod mnogih ljudi. Taj rat sasvim je dovoljan za jedan život, a onda poslije, nakon umirovljenja, samo laganini. Ali to nije tako i kod Freda Matića, kao i kod drugih koji su se uključili u aktivnu stranačku politiku i izvršnu vlast, kao recimo generali Kotromanović, ministar obrane u SDP-ovoj vladi, ili general Krstičević u HDZ-ovoj, ili danas general Medved. Što tim ljudima treba da se nakon istaknutog ratnog puta bave izvršnom politikom, toliko otvoreno je prema svakoj kritici i svakoj politizaciji, kad su se mogli udomiti u savjetničkim i drugim mjestima, već ako im je bilo do bavljenja nekom drugom karijerom ili volonterskim radom da bi ostali aktivni. Onda, kad si po ratnom uspjehu ili po ratnom stradanju postao nedodirljiv, ti se upuštaš u posao politike u kojoj ta nedodirljivost više ne znači ništa i moraš se uvijek ispočetka boriti za svoje ideje i ideale i dobivati ili gubiti izbore. Možda
da napravim malu digresiju s još jednim vukovarskim braniteljem i zatočenikom srbijanskih logora i danas zastupnikom u Hrvatskom saboru, Stipom Mlinarićem Čipom, kojemu je čistoća i ideal domoljubna i ratnoga puta najveći kapital s kojim je ušao u politiku, a sada ga ta ista politika razvlači ko zadnjega drivca i to na najplemenitijem što radi kao osnivač centra doktora Ivana Šretera. I baš zato što je mogao uživati u nemaloj invalidskoj mirovini i mogao je biti počasni član svega i svačega i mogao je primati kurtoazne čestitke i zasjesti na kakvu državnu sinekuru, a Predrag Fred Matić nije to odabrao, nije odabrao taj put, nego put borbe za svoje stavove i to bez dlake na jeziku i bez kompromisa, kao da je sve osobno shvaćao i kao da se radi o njemu samome. Cijenio sam ga zbog toga i kad se nisam slagao s njegovim nastojanjima. Sada, kada ga više nema, ostaje sve samo dobro za njime, kao što ostaje dobro za ljudima koji su ostavili svoj trag u društvenom životu i više ih nema. Ja sam tako gledao na Freda Matića po tom njegovom tragu i onda kad sam ga kritizirao i kad nisam razumio energiju koju ulaže na neke stvari koje su se meni činile potpuno nebitne da bi se na njima najaktivnije i svojom nazočnošću i svojim angažmanom i svojim govorom na licu mjesta aktivirao političar takvoga životnog i političkog iskustva. Fred Matić radio je poslove i sfere političara, aktivista i u životnim godinama kad je obično takvog aktivizma sve manje ili ga nema jer je to imanentno mlađim političarima. On je jednostavno bio takav, morao je biti prisutan da svjedoči svoju istinu u društvenim kretanjima tamo gdje su se događaji događali. Baš zbog toga što je Fred Matić bio takav čovjek, htio sam i na mom kanalu reći o njemu kao čovjeku kojega više nema, kao što sam o njemu govorio kad ga je bilo. Prošle godine s prijateljima sam bio u Briselu. Trebao nas je primiti i Predrag Fred Matić. Sve je bilo dogovoreno, ali on je nažalost zbog drugih obveza u te dane morao otići iz Brisela. Žao mi je što se nismo i osobno upoznali bolje nego što smo se ovlaš poznavali u kratko vrijeme na hodnicima istoga kata u glavnom stožeru Oružanih snaga Republike Hrvatske. Frede, laka ti hrvatska zemlja, ostavio si traga i u ratnom, domoljubnom i na političkom putu. A čovjek vrijedi onoliko koliki trag ostaje za njim.